Treće poglavlje. Kad sam napunio 17 godina, moji su roditelji zaključili kako bi morao postati studentom na sveučilištu u Ingolstadu. Do tada sam polazio škole u Ženevi, ali otac je držao potrebnim da svoju naobrazbu upotpunim upoznavanjem s običajima različitim od onih u mojoj domovini. Stoga je moj odlazak bio zakazan vrlo rano. Ali prije nego što je predviđeni dan došao, zbila se prva nesreća u mom životu. Zlokobna najava na neki način moje buduće nevolje. Elizabeth je dobila šarlah. Bolest je bila ozbiljna i bila je u velikoj pogrebi. Za vrijeme njezine bolesti svim su mogućim argumentima nagovarali majku neka se stegne od njezine njege. Isprva se pokorila našim molbama, ali kad je čula kako je život njezine miljenice u opasnosti, više nije mogla nadvladati svoju strepnju. Sjedila je uz bolesničku postelju. Njezina je briga i njega triumfirala nad zloćudnim uzročnikom bolesti. Elizabeth je bila spašena. Ali posljedice tog nerazboritog postupka pokazale su se kobnima po njezinu izbaviteljicu. Trećega dana moja se majka razboljela. Njezina je groznica bila popraćena uistinu alarmantnim simptomima i pogledi liječnika upućivali su na najgore. Ni na samrtnoj postelji snaga duha i dobročudnost te najbolje od svih žena nije ju napuštala. Spojila je moje i Elizabetine ruke. Djeco moja, rekla je, moje najpouzdanije nade u buduću sreću temeljile su se na vjeri u vašu zajednicu. To će očekivanje sada biti utjehom vašeg oca. Elizabeth, ljubavi moja, ti ćeš morati zauzeti moje mjesto kod moje mlađe djece. Ah, žalim što me odvode od vas. Sretna i ljubljena kao što sam uvijek bila, nije li teško sve vas ostaviti? Ali to nisu misli moje koje mi priliče. Nastojat ću se vedro pomiriti sa smrću i gajiti nadu da ćemo se susresti na drugom svijetu. Umrla je mirno, a lice joj izražavalo nježnu ljubav čak i u smrti. Ne moram opisivati čustva onih kojima su najmilije spone rastrgane tim konačnim nepopravljivim zlom. Tu prazninu koja se prostire pred dušom, taj očaj koji se iskazuje na licu. Toliko vremena mora proći prije nego što se duh uzmogne uvjeriti kako je ona koju smo viđali svakog dana i koje smo postojanje kao da je bilo dio našeg otišlo zauvijek. Kako se blistavo tog ljubljenog oka ugasilo, a zvuk glasa tako poznatog i uhu milog utišao tako da ga više se nikad ne čuje. To su razmišljanja prvih dana, ali kad protok vremena potvrdi izbilju te nesreće, tada počinje prava ogorčenost boli. A ipak, kome još ta okrutna ruka nije raskinula neku dragu vezu? I zašto bih opisivao tugu koju su svi osjetili i moraju osjetiti? Napokon dođe vrijeme kad bol postane više popuštanje samome sebi nego potreba. I smiješak koji zaigra na usnama, premda bi se mogao smatrati svetogrđem, nije više zabranjen. Moja je majka bila mrtva, ali mi smo i dalje imali dužnosti koje nam je bilo obavljati. Morali smo nastaviti naše napredovanje s ostalima i naučiti da se smatramo sretnima dok je preostao i jedan koga mračni kosac nije ugrabio. Moj odlazak u Ingolstadt, odgođen zbog tih zbivanja, ponovno je dogovoren. Od oca sam dobio odgodu od nekoliko tjedana. Činilo mi se svetogrnim tako brzo napustiti mir, srodan mir, tekuće žalosti i zaletiti se u vrtlog života. Tuga je za mene bila novost, ali zbog toga me nije ništa manje preplašila. Vrlo sam nevoljko puštao iz vida one koji su mi preostali, a iznad svega želio sam se uvjeriti kako je moja slatka Elizabeth barem donekle utješena. Ona je zaista prikrila svoju tugu i trudila se biti tješiteljicom za sve nas. Čvrsto i smireno promatrala je život i hrabro se prihvatila svojih dužnosti. Posvetila se onima koje je bila naučena zvati stricem i bratićima. Nikad nam nije bila tako zanosna kao u to vrijeme kad je prizivala u sjećanje sunce svojih smješaka i njima nas darivala. Zaboravila je čak i vlastitu bol u nastojanju da je mi zaboravimo. Napokon je stigao dan mog odlaska. Clerval je proveo posljednju večer s nama. Pokušao je nagovoriti svog oca da mu dopusti pratiti me i postati mojim suučenikom, ali uzalud. Njegov je otac bio uskogrni trgovac i u težnjama i ambicijama svoga sina vidio je samo ljenost i propast. Henry se osjećao iskreno nesretnim što mu je uskraćena humanistička naobrazba. Malo je govorio, ali kad bi nešto rekao, u njegovu sam živahnu oku i produhovljenom pogledu
čitavu suzdržanu, ali čvrstu odlučnost da se ne da privezati za bijedne pojedinosti svijeta trgovine. Sjedili smo duboko u noć. Nismo se mogli otrgnuti jedan od drugoga, niti se prisiliti da kažemo riječ s Bogom. Ona je izgovorena i povukli smo se pod izlikom da tražimo odmora, obojica uvjereni kako je onaj drugi zavaran. Ali kad sam se u ranu zoru sišao do kočije, koja će me odvesti na put, svi su bili ondje. Moj otac da me opet blagoslovi, Clerval da mi još jednom stisne ruku, moja Elizabeth da ponovi svoje molbe da joj često pišem i da iskaže posljednju ženstvenu pažnju svom sudrugu u igri i prijatelju. Bacio sam se u kočiju koja će me odvesti na odredište i prepustio se sjetnim razmišljanjima. Ja, koji sam oduvijek bio okružen prijaznim društvom, ljudima neprestano obuzetim nastojanjem da jedni drugima ugode, sad sam ostao sam. Na sveučilištu na koje sam odlazio bilo mi je stvoriti vlastite prijatelje i biti sam sebi zaštitnikom. Do tada sam živio posve izdvojen od svijeta, u okrilju doma. I to je u meni stvorilo nesavladivu odbojnost prema novim licima. Ljubio sam svoju braću, Elizabeth i Clervala, ali to su bila stara poznata lica. Ja sam vjerovao kako sam potpuno neprikladan za društvo neznanca. S takvim sam razmišljanjima započeo putovanje, ali kako sam nastavljao, moje se raspoloženje stalo popravljati i nade su porasle. Gorljivo sam žudio za stjecanjem znanja. Često sam, dok sam još bio kod kuće, mislio kako je teško u mladosti ostati zatvoren na jednom mjestu i čeznuo sam za tim da uđem u svijet i zauzmem svoje mjesto među drugim ljudskim bićima. Sad je mojim željama bilo udovoljeno i zaista bi bila ludost pokajati se. Imao sam dovoljno slobodnog vremena za ovakva i mnoga druga razmišljanja za mog putovanja u Ingolstadt, koje je bilo dugo i zamorno. Napokon mi se pred očima ukazao visoki bijeli toranj toga grada. Sišao sam s kočije i odveli su me u moj samotni stan da provedem večer kako god želim. Narednog jutra predao sam preporučena pisma i posjetio neke od najvažnijih profesora. Slučaj ili prije neki zlokobni utjecaj, anđeo propasti, koji mi je nametnuo svoju moć od trenutka kada sam nevoljkim korakom napustio očev prag. Doveo me najprije gospodinu Krempeu, profesoru filozofije prirode. Bio je to neutesan čovjek, ali temeljito upućen u tajne svoje znanosti. Postavio mi je nekoliko pitanja u svezi s mojim napretkom u različitim granama znanosti koje se tiču filozofije prirode. Odgovorio sam nehajno i djelomice s prezirom spomenuo imena svojih alkemičara kao glavnih autora koje sam proučavao. Profesor se zagledao u mene. Zar ste vi, rekao je, zaista provodili vrijeme proučavajući te gluposti? Odgovorio sam mu potvrdno. Svaka minuta, nastavio je gospodin Kremp. Svaki trenutak koji ste potratili na te knjige potpuno i zauvijek izgubljen. Uteretili ste svoje pamćenje pobijenim sustavima i beskorisnim imenima. Bože svemogući, u kako ste to pustoši živjeli, da se nije našao nitko dovoljno dobar da vas izvijesti kako su to fantazije koje ste tako pohlepno upijali, 1000 godina stare i već zaudaraju po pljesni. Ni u snu nisam očekivao u ovom prosvjetljenom dobu znanosti da ću naići na učenika Albertusa Magnusa i Paracelsusa. Dragi moj gospodine, morate započeti svoj studij posve iznova. I kad je to rekao, stao je u stranu i stavio popis od nekoliko knjiga na temu filozofije prirode koje želio da nabavim. Otpustio me nakon što je spomenuo kako početkom idućeg tjedna namjerava započeti niz predavanja o filozofiji prirode, općenito, a kako će gospodin Waldman, njegov kolega profesor, predavati kemiju svakog drugog dana, u dane kada on izbiva. Vratio sam se kući nerazočaran, jer sam već rekao kako te pisce koje je profesor prezreo već dugo smatram beskorisnima. Ali vratio sam se jednako nesklon da se iznova prihvatim tog studija u bilo kojem obliku. Gospodin Kremp bio je malen, zdepaš čovjek, osorna glasa i odvratna lica. Učitelj me stoga nije osvojio u korist svoje znanosti. U možda pretjerano filozofskom i suvislom obliku iznio sam one zaključke do kojih sam došao u svezi s njom u svojim najranijim godinama. Kao dijete nisam bio zadovoljan rezultatima koje su obećavali moderni profesori prirodopisa, zbrkanih ideja koje se mogu objasniti samo mojim izvanrednom mladošću i nedostatkom vodiča u tim pitanjima. Pošao sam unatrag stopama znanja po stazi vremena i zamijenio otkrića najnovijih istraživača s novima zaboravljenih alkemičara. Osim toga,
Prezirao sam način na koji se koristi moderna filozofija prirode. Bila je nešto posve drugo kad su velikani znanosti težili k besprednosti i moći. Takva su stajališta, premda besplatna, imali neku veličinu, ali stanje se sada izmijenilo. Ambicija znanstvenika kao da se ograničavala na uništavanje onih vizija na kojima se uglavnom temeljilo moje zanimanje za znanost. Od mene se zahtijevalo da zamijenim himere neizmjerne veličajnosti za zbilju male vrijednosti. Tako su bila moja razmišljanja tijekom prva 2 ili 3 dana mog boravka u Inglestadu, koje sam uglavnom proveo upoznavajući se s okolinom i najvažnijim stanovnicima mog novog boravišta. Ali kako je započeo sljedeći dan, sjetio sam se obavijesti gospodina Krempea o predavanjima i premda nisam mogao pristati na to da slušam tog malog, umišljenog čovječuljka kako izgovara rečenice s propovjedaonice, sjetio sam se što je rekao za gospodina Waldmana, kojeg nikad nisam vidio i koji je do tada izbivao iz grada. Dijelom iz znatiželje, a dijelom iz dokolice. Otišao sam u predavaonicu u koju je ubrzo ušao gospodin Waldman. Taj profesor nije nimalo nalikovao svom kolegi. Činilo se da mu je oko 50 godina. Izgled mu je odavao veliku dobročudnost. Nekoliko se sjedih vlasi vidjelo na sljepočnicama, ali kosa na zatiljku bila je gotovo posve crna. Stasa je bio oniska, ali neobično uspravna, a glas mu je bio najslađi koji sam u životu čuo. Započeo je svoje predavanje rekapitulacijom povijesti kemije i različitih otkrića koja zahvaljujemo raznim učenim ljudima, izgovarajući s oduševljenjem imena najistaknutijih umova. Tada je ukratko prešao na sadašnje stanje te znanosti i objasnio mnoge elementarne termine. Nakon što je napravio nekoliko pripremnih pokusa, završio je panegirikom modernoj kemiji, riječima koje nikad neću zaboraviti. Stari učitelji te znanosti, rekao je, obećavali su nemoguće i nisu činili ništa. Moderni velikani obećavaju vrlo malo. Oni znaju da kovina nije pretvoriva i da je eliksir života himera. Ali ti su filozofi kojih ruke kao da su napravljene samo da prevrću prljaštvinu, a oči samo da zure kroz mikroskop ili u retortu, zaista stvorili čuda. Oni prodiru u samu bit prirode i pokazuju kako ona djeluje u svojim skrovištima. Oni se penju u nebesa. Otkrili su kako kola krv i što je priroda zraka koju udišemo. Stekli su novu i gotovo neograničenu moć. Mogu zapovjediti gromovima na nebu, oponašati potres, pa čak se i narugati nevidljivom svijetu njegovim vlastitim sjenama. Takve su bile profesorove riječi, bolje reći riječi sudbine, izgovorene da me unište. Dok je on nastavljao, osjećao sam kao da mi se duša hrve s opipljivim neprijateljem. Jednu po jednu dodirivao je različite tipke koje su tvorile mehanizam moga bića. Odjekivao je akord za akordom i uskoro mi je duh bio ispunjen jednom mišlju, jednom idejom, jednom svrhom. Toliko je već učinjeno, uskliknula je Frankensteinova duša. Ja ću postići više, još više. Idući stopama koje su već označene, bit ću pionirom novog puta, istraživat ću nepoznate sile i otkriti svijetu najdublje tajne stvaranja. Nisam te noći ni oka sklopio. Moje unutarnje biće bilo uzbunjeno i uskomešano. Osjećao sam da će iz tog izniknuti nekakav red, ali nisam ga bio kadar stvoriti. Malo po malo, nakon što je svanula zora, usnuo sam. Probudio sam se, a moje su mi se sinoćnje misli činile poput sna. Preostala je samo odlučnost da se vratim svojim nekadašnjim proučavanjima i posvetim se onoj znanosti koju sam vjerovao da sam prirodno nadaren. Istoga dana posjetio sam gospodina Waldmana. Njegovo je ponašanje u 4 oka bilo još blaže i privlačnije nego u javnosti, jer dok je za vrijeme predavanja u njegovu držanju bilo stanovitog dostojanstva, u njegovu domu zamijenila ga najveća prijaznost i ljubaznost. Izvijestio sam ga otprilike na isti način kao njegova kolegu profesora o svojim ranijim preokupacijama. Pozorno je saslušao priče o mojim knjigama i nasmiješio se kad je čuo imena Corneliusa Agripe i Paracelsusa, ali bez onog prijezira koji je pokazao gospodin Kremp. Rekao je kako su to bili ljudi čijem neumornom žaru i zalaganju moderni filozofi uglavnom duguju temelje svojeg znanja. Oni su nam ostavili kao lakšu zadaću da iznova imenujemo i pomoću suvisle klasifikacije rasporedimo činjenice koje su u velikoj mjeri izišle na vidjelo njihovom pomoću. Trud genijalnih ljudi, ma kako pogrešno usmjeren, rijetko se kad na kraju ne uspije pretvoriti u veliku predanost do čovječanstvu. Saslušao sam njegovu izjavu, izgovorenu bez ikakva prenemaganja, bez afektacije.
A tada sam dodao kako je njegovo predavanje uklonilo moje predrasude protiv modernih kemičara. Izražavao sam se udbenim riječima, skromno, iz puno poštovanja, kao što i priliči mladiću u razgovoru sa svojim nastavnikom, a da nisam dopustio da iziđe na vidjelo, jer bi se postidio svog životnog neiskustva, ni trenutak od onog oduševljenja koje je poticalo moje buduće planove. Zatražio sam njegov savjet u svezi s knjigama koje bi morao nabaviti. Sretan sam, rekao je M. Waldman, da sam stekao učenika. Ako je vaša marljivost ravna vašoj sposobnosti, uopće ne dvojim u vaš uspjeh. Kemija je ona grana filozofije i prirode u kojoj je postignut i može se postići najveći napredak. Upravo zbog toga odlučio sam se njome posebno baviti, ali istodobno ne zanemarujem ni druge grane znanosti. Čovjek bi bio vrlo jadan kemičar kada bi se posvetio samo tom odjeljku ljudskog znanja. Želite li zaista postati znanstvenikom, a ne tek pukim sitnim eksperimentatorom? Savjetujem vam da se pozabavite svim granama filozofije i prirode, uključivši i matematiku. Tada me odveo u svoj laboratorij i objasnio mi namjenu različitih naprava, upućujući me što moram nabaviti i obećavši mi da ću se moći koristiti njegovim uređajima, kada dovoljno uznapredujem u znanosti, tako da im ne poremeti mehanizam. Dao mi je također i popis knjiga koje sam od njega tražio i oprostili smo se. Tako je završio dan koji mi je ostao urezan u sjećanje, dan koji je odredio moju buduću sudbinu.